Evo, dobar dan, lijepi pozdrav svima. Meni je posebno zadovoljstvo sve vas toplo pozvati na Festival Svjetla Zagreb koji kreće 18. ožujka, završava 22. ožujka. Krećemo ove godine u 18 sati i 30 minuta na čak 21 lokaciji sa 26 instalacija. Posebnu pažnju voljela bih skrenuti na glavni gradski trg gdje ćemo imati suradnju francuskog umjetnika sa zagrebačkim električnim tramvajem. Uistinu jedna posebna i čini mi se jako lijepa instalacija. S druge strane, naš umjetnik Alex Brajković će imati posebnu instalaciju na Strossmayerovom trgu gdje će se prikazivati kroz AI naše endemske vrste orhideja koje postoje na Medvednici. Nevjerojatno, čini mi se, osim umjetničke i velika edukativna, lijepa i važna instalacija. I sve druge, naravno, instalacije, svih 26 instalacija toplo preporučujem posjetiti ove godine na Zagrebačkom festivalu svjetla.